Evo, zahvaljujem. Gospodin Žamboki, uz dužno poštovanje, pažljivo sam slušao što govorite od početka. U uvodnom izlaganju niste izgovorili riječ INA, ali ste spomenuli među ostalim i Hrvatsku svemirsku zakladu. Dakle, ja često u svom radu ističem da postoje paralelni svijetovi u Hrvatskoj. Jedan koji vrijedi za vladajuće strukture i ljude koji su umreženi sa HDZ-om i ostalima i ostale građane. Dakle, vi niste danas vratili povjerenje u rad ove agencije, bili ste dužni konkretnije odgovoriti na pitanja koja su postavljena. Dakle, ovo prvi put čujem iz vaše profesionalne karijere da ste bili jedno vrijeme u nadzornom odboru Karlovačke banke. Vi kažete da nije to tema, ali 90% onoga što ste rekli uvodno nije relevantno za ovu temu. Podsjetit ću sve koji nas gledaju da nije jedna bankarska službenica primijetila nešto sumnjivo, naime skoro pola milijardi kuna na jednom računu umirovljenika, ne bi ovdje sjedili. Dakle, netko je spavao i hrvatska javnost mora znati tko je zakazao. Imam jedno konkretno pitanje iz vašeg djelokruga. Dakle, vi ste spomenuli u vašem radu u praćenju cijena analizu kroz mjerila, ne znam točno o kojim mjerilama se radi, ali me zanima konkretno zbog čega svoju metodologiju niste promijenili u vrijeme kad je postalo jasno da dolazi do poremećaja na tržištu. Dakle, ne može biti business as usual nakon što je i počeo rat u Ukrajini, da vidimo ogromne promjene u cijeni energenata. Dakle, istu metodologiju ste koristili i već u vrijeme i primjenjivali cijene iz 2020. godine, dakle koje su bile 4 puta manje nego već od prošle, a kamoli ne za danas, i njih ste koristili u određivanju cijena usluga energetskih subjekata u prosincu prošle godine. Pa me zanima, ako pratite tržište i okruženje, kako je metodologija vaša i ova mjerila koje spominjete ostaju ista? Dakle, događaju se potresi, a vaša agencija na neki način se ponaša kao da je business as usual. Hvala Bogu da je ovo otkriveno, jer nadam se da ćemo nešto ipak izvući iz ove velike nevolje i sramote. Hvala. Zahvaljujem kolega Bartulica vama, kolega. Pa, o ovim metodologijama pretpostavljam da pričate o metodologiji koja je osnova, u konačnici formula, koja je osnova za izračun cijene plina za opskrbu javne usluge vezano na kućanstvo. Znači, koja je definirana natječajem koji je bio prije 2 godine. Znači, natječaj je bio na regulacijsko razdoblje koje traje do 10. mjeseca 2024. godine, gdje su se određeni energetski subjekti, opskrbljivači plinom, javljani na natječaj sukladno formuli i po toj formuli opskrbljuju hrvatska kućanstva. Znači, to je još jedino što je na tržištu plina regulirano, to je opskrba hrvatskih kućanstva. Znači, ta metodologija je unaprijed određena, to jest formula na 3 godine. Zašto? Zato da sami dobavljači plina i sami opskrbljivači imaju nekakvu referentnu cijenu u iduće 3 godine. Znači, ta je metodologija i ta cijena je određena za iduće 3 godine. Zahvaljujem kolegi Žambokiju na odgovoru. Kolega Bartulica, želite li repliku možda dati? Jednu repliku ako mogu. Dakle, cijelo vrijeme mi se vrti u glavi onaj naslov emisije poznate Lud, zbunjen, normalan. Mislim da je to jedna humoristička serija, svi znamo o čemu se radi. Dakle, vi govorite o regulatornom okviru koji vrijedi za 3 godine, koji očito u ovim uvjetima je mislim, vrijeme pregazilo. Dakle, mi govorimo o stanju danas koje malo tko je mogao predvidjeti prije 2 godine. Pa da li smatrate da li je to u redu ili treba na drugi način to određivati? Izvolite. Naime, ovdje se radi, znači, o cijeni za kućanstvo. Znači, ta metodologija i ta formula je bila tema javnog nadmetanja. Znači, to regulacijsko razdoblje još traje. Drugim riječima, ta cijena
je omogućila hrvatskim kućanstvima da u ovoj sada situaciji imaju među najnižim cijenama u Europskoj uniji. Zahvaljujem. O problemi koji jesu, naravno da jesu problemi, naravno da je ta metodologija i ta formula je vezana na prošloj godini u konačnici. I ona je 1.4. trebala značajno gore, a zahvaljujući mjerama Vlade Republike i smanjenje PDV-a i u konačnici i svim drugim mjerama ta cijena nije išla toliko gore koliko bi trebala ići. Ali mi smo tom metodologijom nekima omogućili da hedžiraju cijene na duži period i onda vi imate jeftiniju cijenu plina. Zahvaljujem. Prije nego što dam dalje